sam rekao doslovno da neko došao sa vrećama krumpira i natrpao novac. To vam je metafora i metonimija, ne znam to za to. Novac je nestao, on je nestao i to je još 200 milijuna eura manje u projekcijama obrambenog proračuna. Jeste kad čuli za obrambeni proračun i za projekcije? Dakle, ono što je projicirano je u stvari laž. Laž. Dakle, obrambeni proračun je povećan za iznose za francuske avione. Nisam vidio da je to unutar PDV-a. I onda odjednom još 200 milijuna. Dakle, on je povećan na pretpostavci da se radi o milijardu eura. Radi se o 20% više. Razumijete to? Kad pričate o Amerikanci... Nikad unutra izravno, nisu nikad bili, nije bila stavka tako... Ja pušam da vi hoćete biti provokativni, ali ne možete tako nespratiti. U rebalansu proračuna je bilo predviđeno 160 milijuna. Dakle, ako nešto najavljuje, onda je sljedeći korak da to stavite u proračun. Najavljeno je, lagalo se, nije stavljeno u proračun. To je jasno, svima je jasno.